U nazočnosti požeškog biskupa monsinjora Antuna Škvorčevića, sisačko-moslavačkog župana Ive Žinića, gradonačelnika Novske Marina Piletića i brojnih crkvenih dostojanstvenika, učenika i njihovih roditelja te drugih gostiju, prigodnim programom obilježen je početak rada katoličke osnovne škole u Novskoj. Riječi pozdrava i dobrodošlice u ime domaćina nazočnima je uputila sestra Marija Jelena Krilić, članica družbe Kćeri Milosrđa i ravnateljica novo osnovane škole. Posebne riječi zahvale i ohrabrenja ravnateljica je uputila roditeljima i naravno tek upisanim prvašićima. Vjerujem da se nećete razočarati i da ćete svojom suradnjom i roditeljskom ljubavlju pomoći i aktivno se uključiti u kvalitetan odgoj naše djece. Vama, dragi prvašići Katoličke osnovne škole u Novskoj, želim da uz vaše učiteljice napredujete u znanju, odgoju, mudrosti, te svakim danom postajete sve bolji, pametniji, mudriji i pošteniji naraštaji ovog grada. U suradnji s ovim djelatnicima neka ova škola bude zajednica znanja, obrazovanja, odgoja, radosti u vjeri, nadi i ljubavi za Boga i bližnjega. Odvažno izvezite svoje lađe na pučinu, sretno i blagoslovljeno plovite morem znanja i dobrote ove nastavne godine. Škola je otvorena zahvaljujući suradničkoj otvorenosti grada Novske s Požeškom biskupijom. Svoju radost je iskazao i gradonačelnik, kazavši što znači jedna katolička škola za ovaj grad. Novska je napokon dobila dugo željenu novu osnovnu školu u gradu, roditelji mogućnost izbora, osnovno školstvo, zdravu konkurenciju, ova kuća novi sadržaj, a svi mi zajedno dobili novu instituciju čiji je smisao kvalitetno obrazovanje uz kršćanski odgoj te duhovni razvoj mladog čovjeka. U ime osnivača Požeške biskupije, monsinjor Antun Škvorčević čestitao je roditeljima prvoškolaca i posebno naznačio da se ne treba plašiti katoličke škole, jer upravo je ona znak da demokracija jača. Po svim dokumentima, međunarodnim i europskim i našim hrvatskim, roditeljsko pravo i zadaća odgajati svoju djecu. Nitko im ne može nametati ovaj ili onaj sustav odgojni. I vjerujem da će katolička škola pripomoći baš demokratizaciji i u tom smislu naše domovine, da omogućimo roditeljima da budu ono što jesu i da smiju to javno također svjedočiti i kroz upis svoje djece u katoličku školu ili u druge škole. Monsinjor Škvorčević se obratio i djeci, poručivši im da je škola velika onoliko koliko je veliko srce djece koja u nju idu i učitelja koji ih uče. Ona škola je velika onoliko koliko je veliko ono Božje srce koje vas voli, koliko je srce vaših roditelja, učitelja i svih, a onda i vaše srce. E sad ste, vjerujem, razumjeli sve. Ovo je škola u kojoj se uči i pamet treba. I nastojat će učiteljice i svi drugi pomoći vam da znate puno i doznate puno. Ali još će vam više nastojati pomagati. Da vi u srcu rastete. Škola je osnovana na poticaj roditelja uz dopuštenje i potporu Ministarstva obrazovanja, a nalazi se u prostorima Srednje škole Novska. Posebnost je katoličkih škola, rečeno je na otvaranju, što je u središtu odgoja kršćanska antropologija, govor o čovjeku, osobi kojoj se pristupa cjelovito, onako kako ju je osmislio Bog. Nastava prati redovni nastavni plan i program Ministarstva obrazovanja, ali s produženim boravkom učenika nakon redovite nastave. U razredu je manji broj učenika, što omogućuje individualni pristup učiteljice svakom učeniku. Svečanosti otvorenja osobito su pridonijeli svojim nastupom zborovi učenika katoličkih osnovnih škola iz Požege i Virovitice, te učenici iz dramske družine koji su obradovali nazočne recitacijama i scenskim nastupom.